Selam aleku. Pa nas očekuje sutra i druga utakmica u ovom našem ciklusu ove dvije prijateljske. Ja sam rekao da s prvom sam zadovoljan i sa svim onim što smo mi tu dobili u Dohi. I bilo bi sjajno kad mi sutra utakmicu pobjedili, na taj način završilo ovaj naš ciklus ovdje. To je bilo zaista lijepo. Rekao sam, ponovit ću, da ćemo promijeniti sastav, da ćemo igrati sa igračima koji su igrali manje prvu utakmicu. Želim ove odmoriti iz prve utakmice, a i dati šansu svim igračima koji su ovdje sa nama, da ih vidimo, da ih provjerimo. A s druge strane, mislim da ne bi bilo ni dobro da se opteretimo maksimalno, jer već sve igrače za vikend čekaju teške utakmice. Respektiramo našega protivnika, dat ćemo svoj maksimum i želimo utakmicu pobijediti. Mogu samo o tome da ne govorimo o second team, igra Hrvatska i da je to najvažnija stvar. Ne želim to tako da... When I said the second team, I meant the different team, of course, not the second. Igra Hrvatska, tako da je, ne želim da dijelimo igrače. Biće sigurno zanimljivo. Nadam se prije svega da ću ostati zdrav. Ima još dosta dugo do tog 11. mjeseca. Nadam se da ću ostati zdrav, da ću biti i dalje u formi u klubu, da ću imati minutažu, tako da mogu doći spreman na to svjetsko prvenstvo. Veselim se svakako svjetskom prvenstvu. Biće to moje prvo svjetsko i to je najveća moguća pozornica za svakog nogometaša. I veselim se tome.